Dobrodošli nazad na kanal Čelči oblak. Danas imamo pričati o nečemu što je po meni nevjerojatna stvar koja se dešava u ovoj igri, a to je uvođenje Tier 9 premium tenka u igru nakon što je Wargaming izričito rekao da nikada, ali nikada, za nikada neće uvesti Tier 9 premium tank, dakle Tier 8 pravi pare ovi ostali su nagradni, ne znam, imaju ostale pizdarije, ali ne prave pare. Ono što je jel, dodatna stvar, pričat ćemo o tome, jeste da ovaj tank isto tako pravi bondove. Prije nego što počnemo, želim se da vas pozdravim i ovaj, da vas napominjem da se subskribate. ako niste. Ko želi da pomogne rad kanala, ima dole link za Patreon, imate link za Discord server, dođite, družite se, rada je to napravio i vrhunski je. Tier 9 Premium, powered by Sabaton. Dakle, opet iskoristili Sabaton, nisu ni promijenili ikonce, čak komandira kad dobijete ovaj tank, apsolutno su identične kao uh, kada je, haj malo stišaj tu trubu, Vani je normalan. O, ja se izvinjavam, van je neko poludio. Uh, Tier 9 Premium tank, koji je Znači, pravi pare, pravi bondove. Šta se dešava, zašto su to uradili? Opet su radili kolaboraciju sa Sabatonom, imaju neki fetiš na Sabaton, očigledno. Ovaj, I donijeli su nam tank koji je mix, jel, mix je ovog nekog, kako se ovo izgleda, Centurion 7.1 i kran vana Satira 10. Šta kaže ovdje? Pravi bonus kredite po borbi, pravi bonus crew XP po borbi i pravi bondove. Dakle, Wargaming koji je rekao da nikada neće prodati bondove, Ovdje zvanično, Zvanično, ali ne na, ne na direktan, već na indirektan način prodaje bondove. Pitate se kako prodaje bondove, vrlo jednostavno. Zato što možete tier 9 tank, znate već svi prije kako je to bilo, od 6 do 10 kako se mogli dobiti bondovi, sad se mogu samo na 10 dobiti bondovi. E, ne lezi vraže, sad se mogu i na tiru 9 dobiti bondovi. Kako vrlo jednostavno prodaju bondove, kako igrate ovaj tank i kako ostvarujete dobre rezultate u njemu. Imate 100 bondova sedmično, to vam je neki cap koji možete dobiti. Uh, šta reći o ovome tenku? će vrlo interesanta. Naravno, dao su maraton za njega, ali nije bitno, ovaj tenk apsolutno nije bitan. Ja ovdje sad malo pričam onako bez ikakvog plana i ičega. A pa izašao sam iz jedne, ovaj, imao sam nekih problema zdravstvenih, tako da ovaj, zbog toga nisu bili video i prošle sedmice, to jest u toku ove sedmice. Ovaj, Mnogo problema s ovim tenkom. Prvi problem je što je tier 9 premium tank. Dakle, dosta ste imali tier 9 tenkove koji su bili nagradni tenkovi koji su uh, da, davali bonus uh, crew, na, znači, bonus experience na crew, znači, vašu posadu su mogli buildati. I imali ste nešto da se pokažete, kažete evo ja sam ovo osvojio, ja sam ovo nafarmuo ovako, onako. Sada dobijate tier 9 premium tank. Mislim, dosta su bili tier 8 premiumi. Znate kako je već išlo, išli su na početku su bili e, ti rosmice premium koji su bili loši od teh 3 counterparta, kasnije je to preraslo da su sve ti rosmice bolje od ti e, ovaj, teh 3 counterparta i dobili ste današnju metu kako imate da recimo zašto Biko igra ostalje na 3 i kada može igrati defendera. I tu vam se završava sva priča oko toga i zašto bi kroz igru recimo stali na 6 ili na 5 kad može igrati Defendera. Wargaming gura tank za tankom jedan za drugim, uh, svaki mora biti bolji od prethodnog, zašto? Zato što nema nikakve logike da kupujete uh, u istoj naciji lošiji tank nego što uh, u stvari isti ili lošiji tank kakav vi već imate. Dakle, ako imate KV ako Defender nije bolji od KV zašto bi kupio Defendera? Logično, nikoga neće kupiti. Šta ćemo uraditi? Napravo boljeg Defendera. E, šta su oni sad uradili? Oni su uzeli ovog stVK prvi tier 9 premium tank koji pravi pare, dakle pravi pare, šta se tu dešava? Sve naše tier 8 premium tenkovi postaju beskorisni. Zašto? Zato što pod broj 1. Tier 9 gameplay je najbolji gameplay u ovoj igri, tačka. Zašto? Zato što imate plus jedan matchmaking, dakle imate preferabilni matchmaking i minus dva matchmaking. Dakle, uh, uh, u više slučajeva ćete se boriti protiv tier sedmica i tier osmica, što ćete se boriti protiv tier devetki. Tier devet tenkovi su naravno poznati po je da se ne razlikuju toliko mnogo od tier deset uh, tenkova, što hoće reći da kad naludate gold ili kad stanete u halldown s ovim tenkom imate šanse protiv desetki. Naravno, još jedan Haldown tank, kranvanov halja smeće, logično ta meta što bi rekli 8 guys, dajte nam još halda tankova, nemamo i dovoljno igri. A ovaj tank, njegove glavne karakteristike su 390 alfe i 252 pena, o ovome vam pričam, dakle 252 pena i 310 pena na zlatnoj munici, što je sasvim dovoljno da bušite bilo koju desetku, 40 na sat, heavy je tank ipak u pitanju. Niš promijenili ove ikonce kad ih gledate u garaži, ja sam gledao jedan review na, na internetu, identični su, nije se potrudili ni da ih malo photoshopiraju ni ništa. Mm. Uh, aiming time je 2,5 sekunde, 12 sekundi puni, hajde to je ok, ispusti se na neki 10 i dobijete nekog heavy tanka koji vam pravi pare na tiru 9. Zašto tir 9? Opet kažem, najbolji meč mi pogledajte taret armor, 254 mm uh, armora, ima 90 mm na halu, dakle nemojte pokazivati hal i to vam bilo to. 400 metara vjurenča, fantastično. Uh, pojenta svega je da tir 9-ke su bolje od tir 8 -ica. Zašto? Zato što tir 8 dudlaju sa tir 10-kama, ne možete ništa, ako uđete s vašim jednom šest koji recimo ima i preferabilni matchmaking ući u tier 8, full tier 8 game recimo i vi ne možete jednom defenderu tek tako da ga probijete, ne možete je onog francuza da probijete recimo Patriot kada vam stane u howdown, ne možete mu ništa itd, itd. Dakle, apsolutno uh, fair situacija za vaš tier 8 premium tank. Kada vozite tier 9 premium tank, imate fantastične mogućnosti. Bijete sedmice, zamislite s ovim tankom protiv Tigera. Pup, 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 tri granate mrtav. Nema nikakvih problema. Zamislite s ovim tenkom da se borite protiv Stalina 3. Smiješno, izađete mu na haldan, ubijete ga nogom i to vam je to. Imate puno hp imate puno armora, bez ikakvih problema. View range-a šta vam ko može? Tier 9 ka protiv TI 10-ki, već sam rekao, može da buši, može da napuni gold. Vrlo jednostavno. E sad se vi pitate kako doći do ovog tier 9 premium tenka. Uh, još jedan problem koji sam htio da istaknem ovdje jeste da je ovo testni, pilotni tenk koji će najvjerovatnije u, da zacrta put za sve ostale tier 9 premium tenkove jer realno gledajući tako Wargaming probava ovu, ovu, ovu ispita, ispituje ovaj teren. Prvo je krenulo sa posadom 2-0, ok, već su je, već su je ovaj, o, nisu je, nisu je uopšte stavile tu da, da može ovaj, da nije još u igri, neće još doći u igru, ali će eventualno doći, ja ne sumnjam da će doći ta igra, jer realno isto su radili na World of Warshipu, uveli su tier 9 eh, premium brodove, nastao je shit, shitstorm tamo, čak kad je Mighty Jingles izašao iz tog komjuntija, sve vam je jasno. Uh, ono što je problem jeste što stvarno, najstvarnije, toliko novce uloženo u igru, toliko para ste vi dali, i svi smo mi dali nekih ti para i sada nam donosi tank koji apsolutno čini sve naše tankove beskorisnim i to je problem koji ja vidim u igri. Ja mislim da će zbog toga a, nastati ili shitstorm ili će se a, a baza igrača jel, pomiriti s tim kao što se pomirila sa svim ostalim stvarima koje se dešavale u ovoj igri i nastaviti samo igrati u ovu igru bez ikakvih problema. Kupiti tank i nastaviti svoj život već 11 godina koliko ova igra nekako i traje. Kako doći do ovoga tenka? Naravno Wargaming je bio milosrdan pa je rekao doći do tanka tako što ćete odraditi maraton. Klasični maraton, kao za TIR 8 premium tankove koji su bili do sada, traje od 27. augusta do 6. septembra. E, vrlo jednostavno, imate opciju da završavate, da skupljate experience. Skupljate experience u vozlima od tira 6 do tier 10. Dakle, pika vam se samo base experience i tu vam je grind, grind, grind. A za TIR 9 i TIR 10 vozla imate emisije pa evo dobijete... High Caliber, završite misiju. Dobijete ovdje, ne znam, uh, Top Team by Damage dva puta, završite misiju dok ovdje morate 6000 ekspa. Pa sad vi birate kakav ste igrač, kako ćete igrati, šta vam se radi. Naravno, dok grindate dobijate ove neke cool, cool nagrade, dobijate premium dane, dobijate knjige, dobijate rezerve, dobijate ove pizdarije i generalno dobijete svu opremu za tanku koja vam treba da je stavite poslije. O vertikalni stabilizator, evo ovdje neki skin, evo ovdje dobijete jedan remer za njega dobijete fino još da možete pare da grindate, dobijete, evo, hardening su stavili kao, pref, kao ono preferabilno top i dobijete na kraju na tiru 10 tank, dobijete posadu a, sa Brothers in Arms kao Zero Perk. A, za posljednji stage vam treba 53.000 i da vam ja sad ne računam, 280.000 experience je potrebno da to, da to napravite. Vi uradite matematiku, jasno vam je koliko se dugo mora igrati da bi na experience dobili ovaj tank, 280.000 experience-a je 280 borbi, da pobjedite svaku borbu i da imate 1000 experience znači bez experience što je apsolutno onako nemoguće za ostvariti, bilo kome je i najboljem igraču, tako da ono, sretno vam sa maratonom. Naravno matchmaking će da bude shit show, naravno sve će se dešavati kao što se dešava na svakom maratonu, a to je da ovaj... Da ljudi ja igraju ko budale da se drogiraju tamo na, na, na bojnom polju, da niko ne zna da, da se žuri leti. To imate ovdje neki cool promo video koji je pripremio War Gaming. Naravno sabaton pjeva, on tu nešto lupaju ovim gitarama i ostalo. Ja generalno nisam fan ovog sabatona tako da možete da to primijetite malo u mom, u mom glasu. Mada moram priznati da je 3D ovaj skin za, za tank pravo fenomenalan, padava neka voda na početku igre i tako dalje i tako dalje. I e, onako pravo je fin. E, napišite mi u komentarima šta vi mislite o ovome tenku, da li će pokvariti igru, da li ćete htjeti da igrate sa ovakvim tenkom u igru, da li napuštate igru za ovak radi ovakvih stvari, e, šta generalno vi mislite da bi Wargaming trebao da uradi sad sa premium tier osmicama na kraju krajeva. E, i generalno napišite mi vaše mišljenje o ovome, jer m, ne znam, ja i dalje nemam neko mišljenje, ali mislim slavno da su svi naši T 8 premium uh, tankovi postali beskorisni, uvođenje ovog tankera, ovo prvi tenk koji će se uvesti, poslije njega ide još narednih 300 komada premiuma za svaku naciju, za svaku, ne znam, ja klasu, izračunajte, to su ogromne cifre, to je minimalno 50-60 premium tankova, na tije devet pitanje koliko će on koštat, pitanje koliko će, ja, najbitnije je to pitanje, koliko će on koštati sad jedan premium tank košta neki 40 eura, koliko će koštati jedan tier 9 premium tank, vrlo dobro pitanje, drugo pitanje šta ćemo s našim tim osmicama, da li će dobiti neki povlašteni matchmaking, da li će dobiti buffove, da li će dobiti bilo šta, ja stvarno ne znam, pišite šta vi mislite o ovome, ja se nadam da vas nisam smorio jer ipak sam ova, izašao iz bolesti, tako da nisam baš nešto najproduktivniji danas. Hvala vam na slušanju hvala vam na gledanju, nemojte zaboraviti a mi se vidimo u idućoj epizodi samo na kanalu Čelči oblak, vozrca raja, vozrca.